2020. Ja sam Barbara Čavar, trombonista orkestra Opera. Iz programa kazališta izdvojila bih vam pa najbolje ono gdje sudjeluju članovi orkestra. Dakle, na velikoj sceni najavljujemo 2 reprize posebnog Labuđeg jezera, Petra Ilića Čajkovskog, u suvremenoj interpretaciji Staše Zurovca. Vizualno snažno poznata plesna ljubavna priča između začarane djevojke, Labudice i princa. Igor Blarić nakon dirigiranja Čajkovskog sprema originalne edukacijske koncepte za djecu i mlade, 15. godinu za redom. Ove godine pod naslovom Koliko ste muzikalni? Ponovno vas djecu i mlade slavimo ljepotu glazbe. Molim vas, isključite sada svoje mobitele i nesmetano uživajte u predstavi, a dozvolite isto i drugima. Jeste li stvarno isključili zvuk? Često se jedno zazvani. Nemojte da zbog vas moramo zaustaviti izvedbu. Znate ono kad se svi okreću prema vama jer jedini niste ugasili zvuk. Tako, neugodno. Sada, izvolite. Dobro večer, draga publiko, i dobrodošli na predstavu Ivice i Marice. Ja sam Maša Kolar, ravnateljica baleta. Svi znamo priču o Ivici i Marici. Večeras ćete osim Ivice i Marice, mame i tate, vještice, vidjeti još jednu Ivicu i još jednu Maricu, i mamu i tatu. I vama se ponekad čini da je u vama netko drugi, ponekad bolji ili gori od vas. Ivica i Marica sanjare o sretnoj obitelji, ali eto, gladi i nevolje sve su ih promijenile. Dok lutaju kroz šumu, Ivici i Marici kamenčići pokazuju put. Vidjet ćete ih kako plešu, vidjet ćete i leptire koje bi mogli biti anđeli. Naravno, vješticu nije teško prepoznati, niti kavez u koji će ona zatvoriti Ivicu. Svi znamo kako je vještica završila, a to bi mogao biti i kraj nekog velikog problema koji vas muči. Ivica i Marica su našli put iz šumu, nije im bilo lako. Jezero koje ćete vidjeti na kraju je mirno i spokojno, pročišćujuće. Kad dijete i mladi čovjek odrasta, on se odvaja od roditelja i kreće dalje sam. Svako od nas ima ili bi trebao imati jedno takvo mjesto na kojem ćemo se odmoriti i čestitati samima sebi jer smo u nečemu uspjeli. Uživajte u predstavi.
Thank you.